Dostojanstveno i miroljubivo hodali su sudionici Hoda za život posljednje svibanjske subote u Zagrebu, Splitu i Zadru. Okupljeni u sva tri hrvatska grada, hodali su uz pjesmu i veselje iskazujući solidarnost, poštovanje i ljubav prema svakom nerođenom i rođenom djetetu, njegovoj majici, ocu, obitelji i Hrvatskoj. Želimo poslati poruku svakoj majici da nije sama, da je život dragocjen dar. Istaknuli su organizatori Hoda za život obitelji Hrvatsku u Zagrebu. Glavna poruka je da je prije svega važno poštivati svaki život. Dakle, svake osobe, i kao što vidimo tu i bebe, vidimo i trudnice, vidimo ono što je u njihovim trbusima, male, nerođene bebe, vidimo stare, mlade, dakle, poštivati svaki život. Mi hodamo ovdje danas za život obitelji Hrvatsku. To su naše temeljne vrijednosti i jako je važno da to glasno i jasno kažemo i pokažemo i držimo se toga. Nema ničeg većeg važnijeg od prava na život i to je potrebno zaštititi na zakonski i svaki drugi način. I ovo je važno jer ljudi će vidjeti i oni koji se ne slažu s nama, da vidjet će koliko ljudi je diglo glas za one čiji glas ne možemo čuti. Ljudima treba kao prvo, treba im pozitivne poruke i treba im dati smisao da se bore za nešto. A nema većeg smisla od borbe za nerođene i onda, kao što si rekao, znači, borba za nerođene predstavlja borbu za obitelj, a borba za obitelj predstavlja borbu za Hrvatsku. Procjena organizatora je da je na hodu u Zagrebu bilo okupljeno između 15 i 20 tisuća sudionika. Mislim da smo svi pod dojmom velikog broja ljudi koji su došli u Zagrebu. Mislim da je ovo najveći broj do sada. Možemo svi biti zadovoljni da u Hrvatskoj ima toliko ljudi koji se zalažu za druge. Mi smo ovdje hodali za one koji ne mogu hodati za sebe. To su nerođena djeca, to su majke i očevi koji su u teškim prilikama, koji imaju pravo na našu podršku. I mi očekujemo da ovdje na Markovom trgu, smo to glasno rekli, da naši saborski zastupnici, da naša vlada štite pravo na život od začeća do prirodne smrti i da na taj način Hrvatsku učine zemljom u kojoj su doista se poštuju ljudska prava svih ljudi. Nešto južnije u Splitu na rivi se hodalo za život, gdje su organizatori napomenuli kako je svrha hoda poslati poruku ohrabrenja svim bolesnima, napuštenima, nemoćnima, trudnicama, majkama i obiteljima, te svima koji ne žive životom dostojnim čovjeka. Mi smo danas ovdje jer nas boli što se najmanjima među nama oduzima ono što bi trebalo biti neotuđivo, pravo na život, istaknuli su splitski hodači. Pa evo, ja sam se uključila zato što smatram da ovaj hod vrijedan, to je hod kojim se želi poručiti da je svaki ljudski život vrijedan od začeća i da ga treba štititi od začeća do prirodne smrti. Jednostavno, to je jedan način mog izražavanja mog stava. Znanstvenici zapravo potvrđuju da život počinje začećem, spajanjem muške i ženske spolne stanice. Mnogi to žele upovrgnuti, ali ne treba bježati od istine. Istina jedina oslobađa. Pa nakon ovog hoda za život, eto, trebamo nastaviti tu borbu i, ako Bog da, veći ovaj prirodni prirast stanovništva i to je to. Važan dio svakog hoda su volonteri, a ove godine u splitski dio organizacije uključilo se njih 200-tinjak. Mladi imaju energiju, mladi su spremni za rad i kad im se pruži prilika, oni se vrlo rado odazivaju. I to su mladi koji su iskusili Krista u svom životu i ovu ljubav žele podijeliti sa drugima. Subota jutro, a mladi dolaze ovdje. Naravno, oni su i cijelu noć bdjeli, oni su molili, tako da su samo danas nastavili na ovom prekrasnom danu i vremenu. Kesa Božije milosti iz svake moguće nebeske pore pala je večeras ovdje na splitsku rivu, na Zvončac. Baš smo ono okupani, što znojem, što suncem, što radošću. Top! Što te posebno iznenadilo ovdje? Broj volontera možda? Volonteri, kako je bilo zapravo danas? Po prvi puta hodu se priključio i Zadar. Svjedočanstvo snažne poruke o vrijednosti života od začeća te zaštite obitelji i života u svim segmentima društva, to je poruka veličanstvenog i dostojanstvenog zajedništva više tisuća svih generacija žitelja iz cijele Zadarske županije, koji su nakon hoda poručili. Napravili smo male korake za grad, ali velike za zaštitu prava na život od začeća do prirodne smrti. Svaka majka koja rodi dijete, koja se odluči, pa makar i to jedno dijete s kojim je najteže, evo, oko kojega ima najviše posla, znači svaka majka koja donese tako veliku odluku i važnu, gradi našu Hrvatsku, gradi društvo. Poručujem našim protivnicima
da iznose argumente, jer mi iznosimo argumente koji su znanstvene činjenice. Dakle, djetetovo srce kuca 18. dan, život započinje začećem. Ovo su naši argumenti koji su znanstveno dokazani. Prekrasno je, mislim da gledatelji sami mogu zaključiti, jedna prekrasna atmosfera, vesela, vidi se da su Zadrani to čekali godinama i mislim da ovo samo početak, da je Zadar zapravo pokazao da je za život i da će se to nastaviti godinama. Ja sam Zadranka i meni je stvarno srce puno bilo danas kada sam vidjela koliko je ovdje se mladih ljudi okupilo i koliko smo slavili ovaj život i jednostavno evo, nadam se da su i ljudi, ne samo ja, nego i ljudi koji su se ovdje okupili, oni koji su nas gledali, a koji nisu bili s nama, evo da zaista odlazimo sa jednom porukom, evo da živimo život, da taj život, da ga slavimo, evo i da je svaki živi stvor naši bitan, pa i onaj koji je u tijelu svoje majke. Predstavnike organizacijskog odbora primila je predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović. Nama je jako drago da nas je predsjednica primila i da nas je vrlo rado saslušala. Mi smo joj rekli o organizaciji hoda u svih 5 gradova koji su odvijali u 2 subote. Govorili smo joj o tome koliko je važno zaštititi život od početka i dati podršku svim majkama, trudnicama, svim mladim obiteljima i evo ona se slaže s nama da je važno dati podršku svima i nama da je podršku za ovaj hod. Meni osobno, evo što sam mogla osobno se obratiti predsjednici, podsjetiti ju na problem diskriminacije žena koje žele biti majke i koje jesu majke, na diskriminaciju ovih žena na tržištu rada. Dakle, onda sam podsjetila našu predsjednicu na nejednakost djece po pitanju dječjega doplatka, to jest razgovarale smo o univerzalnom pravu svakog djeteta na dječji doplatak i rekla bih kao jedno vrlo važno pitanje koje muči sve nas, a to je majka koja je odlučila doma podizati svoju djecu, znači ne ići raditi, koja je odlučila na ovaj način doprinijeti izgradnji naše Hrvatske. Evo, ovim majkama zaista je potreban i nužan ovaj status majke odgajateljice. O ovim problemima razgovarala sam sa predsjednicom. 5 hrvatskih gradova, Osijek, Rijeka, Split, Zadar i Zagreb, kroz 2 vikenda hodali su za život, obitelj i Hrvatsku. Jasno i glasno poručili su da žele da se bezuvjetno zaštiti ljudski život od začeća do prirodne smrti.